Dobro jutro. Danas radimo svinjsku koljenicu s povrćem iz pečnice. Za to nam je potrebno svinjska koljenica, mrkva, krumpir, luk, korijen selera, crvena, zelena i žuta paprika narezana na kockice, glatko brašno, bijelo vino i goveđa juha. Prije svega, luk, korijen selera i mrkvu narezali smo na kockice, a krumpir po dužini na četvrtine. Svinjsku koljenicu dobro nasolimo i sa svih strana je popržimo u tavi na vrućem ulju. Nakon 15 minuta koljenicu primjestimo u lim za pečenje. Prelijemo je masnoćom. I stavimo u pečnicu zagrijanu na 200 stupnjeva. Nakon poprilici 45 minuta, svinjsku koljenicu prelijemo vinom i sa malo juhe i nastavimo je peći povremeno podlijevajući juhom. Nakon još 30 minuta pečenja, lim smo izvadili iz pečnice, a koljenicu stavili na tanjur. Sada u lim sa umakom od pečenja dodamo povrće, mrkvu, korijen celera, narezane paprike, krumpir. Posipamo ih sa malo brašna. Dobro izmiješamo sastojke. Sredinu malo oslobodimo. Koljenicu vratimo u sredinu. Prelijemo je preostalom juhom. I vratimo u pečnicu na 200 stupnjeva. I nakon još sat vremena jelo smo izvadili iz pečnice, meso skinemo sa kosti i poslužimo ga sa povrćem koje se peklo s mesom. Uz ovo jelo preporučam bijelo vino, bijeli pino i to je to. Dobar tek!